Čitao sam negdje, neki tvoj intervju, da dizajn ureda utječe na produktivnost djelatnika. Imaš li nekakve konkretne primjere da dobijemo bolji dojam? Je li to element svjetla? Je li to bolja stolica? Je li to... Što je to? Jako puno toga, jer to je miks. Dakle, uredski prostor je prostor u kojem provodimo većinu našeg budnog vremena. Dakle, mi dnevno, ako spavamo 8 sati, recimo, ono, nekih 16 sati smo, eto, recimo, budni, u uredu provodimo 8, 9, katkad 10, katkad i duže. Ne. I ako zapravo shvatimo da je većina našeg vremena uredno, onda te ured treba biti mjesto u kojem se mi osjećamo ugodno, inspirirano i na kraju dana produktivno. Mi smo radili veliko istraživanje za vrijeme lockdowna, koji je bio za bilo ko se bavi bilo kakvim istraživanjem, ono, potpuno nezamislivi kontrolirani uvjeti, jer se odjednom ima ono nacije globalno koje rade istu stvar. I mogu se dobiti insight kako ne bi nikad mogao dobiti. I kad smo radili to istraživanje rad od doma, rad iz ureda, mogu sam zapravo vidjeti koji su plusevi, koji su minusevi, koji su benefiti, koji su vrlo negativne stvari tog rada u uredu i na osnovu toga osmisliti novu tipologiju ureda koja na to odgovara. Produktivnost u uredu kroz kvalitetnu rasvjetu znači da si fokusiran kroz akustiku. Recimo, open space i u svim analizama koje smo radili mi i puno pametni ljudi od nas i sveučilišta diljem svijeta se pokazalo da smanjuje radikalno produktivnost zbog toga što u open space-u se dešava jako puno mini prekida fokusa na koje možda nisi ni svjestan. To je onaj drive-by moment u kojem neko ide na WC pa samo ono stoji dalje za pet, tada stoji. Tebi je fokus izbačen. Tebi opet treba nekoliko minuta da se vratiš opet nazvao svoj fokus. I razlika fokusiranog rada u takvim prostorima i u prostorima u kojima možeš imati zaista mir je ogromna. Ergonomska stolica, naravno, ti omogućuje da se ne zamaraš to previše. Razlike u, recimo, radu u sjedećem položaju, u stajećem položaju ti omogućuje da imaš nekakvu dinamiku koja pomaže cirkulaciji. Kvalitetan ekran, njegova udaljenost i okolina, svjetlo ti manje umara oči. Tako da, dakle, tvoj fokus može biti bolji, ti možeš, dakle, nije cilj veće produktivnosti raditi više. Ne, neću nikad reći ti možeš raditi više. Ne, ti možeš u kraće vrijeme odraditi ono što trebaš odraditi. I to je zapravo poanta produktivnosti. Da ti u kraće vrijeme odradiš posao koji si želi odraditi, a ne da ti za njega treba 10, 12 ili 15 sati. I što se mene tiče i u našem uredu, ako si ti gotovo u 2 popodne sa svim što treba napraviti, spakiraj se, odi van. Ne moraš biti u uredu do 4 da bi zadovoljio formu. Zato je hibridni rad, rad od kuće, rad iz ureda, nešto što je apsolutno pozitivno, jer svaki radnik, svaki kolega, svaki zaposlenik za sebe mora naći najbolji put do toga da odradi ono što treba u optimalnom vremenu i energiji koju treba u to uložiti. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati.